Ivana Zorić razgovarala je s talentiranim fotografkinjama Carmen Oblak i Anom Mrđen, te nam otkrila više o tome kako vide modu, ali i ljude koji je kreiraju i nose. Kako najbolje zabilježiti trenutak, pitanje je koje se mladoj fotografkinji Ani svakodnevno mota po glavi, no to nije oduvijek bilo tako. Činilo se da je život vodi u drugom smjeru, no ljubav između nje i fotoaparata se jednostavno dogodila. I ona traje već više od desetljeća. Dok nisam htjela biti fotografkinja, sam htjela biti odvjetnica, tako da sam nesuđena odvjetnica zapravo. I što nevjerojatno, još uvijek to volim i... ali nekako me život odveo u ovom smjeru i mislim da je to. Slično je i s Carmen, koju smo zatekli tijekom snimanja u samom središtu grada. Pa došla sam zapravo iz totalno druge priče. Išla sam u ekonomsku, a završila sam informatiku, što baš nema nikako previše veze s fotografijom. Ali kad sam taman krenula u srednju, su moji kupili digitalni fotoaparat i meni je to bilo otkriće, ali sam primala samo analogni. I onda sam tako počela svaki dan nositi fotoaparat u školu, zezat se s curama nakon nastave, hvatat okolo kadrove po gradu i nekak se ono rodila ta ljubav. Strast prema ovoj vrsti umjetnosti za njih godinama ne jenjava, a poseban interes gaje prema modnoj fotografiji kojoj su se obje odlučile posvetiti iz istih pobuda. Volim raditi sa ljudima. Jer tipa sad da moram snimati nekakav krajolik ili nešto, koliko god je on lijep, ja ne znam što bi sa njim radila zapravo. A sa ljudima volim komunicirati i volim naći nešto u njima. Zato mi je, a uz sve to jako volim modu i kako sam u tome već jako dugo, onda nekakva, ja to zovem nekakvo maštanje zapravo. Uvijek možemo nešto novo napraviti, nešto wow. Spojeni su ljudi i spojena je ta nekakva doza pa ludila zapravo u svemu tome i to je ono što me jako zanima i jako veseli. Možda će sad zvučati smiješno, ali kao jako volim žene. Ono, lijepe su mi, ono, sviđa mi se kako se odijevaju, kako se nose. Uvijek mislim da žena ne mora biti uvijek najljepša na cijelom svijetu, ali jednostavno sa svojim držanjem i samopouzdanjem i super robom može ono izgledati kao najljepša žena. Ikad i jako mi je lijepo hvatati različite tipove ljudi na fotografijama i nekako stvoriti nekakvu uspomenu. Stoga ne čudi da s osmijehom dočekuju svaki novi radni dan. Iako posao fotografa možda na prvi pogled izgleda glamurozno, stvarnost je pomalo drugačija. Definitivno nije. Ima situacija kad je jako hladno, kad se modeli smrzavaju, kad ja više ne osjećam prste, ne mogu ni kliktati ni namještati postavke. Ima ono stvarno raznih situacija. Na jednom snimanju sam prošla od tuče, kiše, snijega, ono, ne znam, duge. Baš je bilo ono jako uzbudljivo i nepredvidivo na kraju. A na fotkama sve izgleda savršeno, ne bi niko nikad rekao. A da je to uistinu tako, svjedoče priče koje se kriju iza nastanka mnogih Aninih fotografija. Išla sam susjedi nahraniti mačku i vidjela sam u tom bazenu jedan kut tog lišća i te kišnice. I nazvala sam prijateljicu i rekla, ok, sutra u 10 ujutro te skupljam i trebaš mi nešto. Ja sam nju natjerala u tu hladnu kišnicu da uđe, koja je možda bila 4 ili 5 stupnjeva i ta fotka je ispala wow, to jest te fotke su ispale wow i ljudi su me zapravo često nakon toga pitali kao ajme gdje je bio taj set, kao tipa kako si ga napravila, kao di ste to snimali, u studiju pa ste donijeli se, ja rekao ne, u vrtu doslovno. Snimanje sa konjima kad imate 6 bijelih nedresiranih konja je posebno zanimljivo u samom startu. Najdraža fotka iz te kampanje je sa zelenom haljinom gdje sam doslovno ležala u blatu na toj livadi i zapravo sam shvatila da mi to uopće nije neobično jer je meni to normalno na svakom snimanju. Ili sam na ljestvama, ili visim od negdje, ili sam u blatu, ili pužem. Čini se nema toga što ih može spriječiti da dobiju fotografiju kakvu su zamislile, a ni toga što može promaći iskusnom ženskom oku. Ja bih htjela reći da žene imaju bolje oko što se tiče modne fotografije, ali stvarno danas ima i brdo predobrih
fotografa i muških i ženskih. Mislim da je to sad, mislim da je samo bit imat to nešto. Dobro oko, malo ljubavi. Što je još potrebno kako bi nastala dobra fotografija? Za dobru fotku, trenutak. Mislim da je za dobru fotku potrebno samo trenutak koji moraš ulovit. Ana i Carmen će nastaviti raditi upravo to, hvatati trenutke i pretvarati ih u materiju, ugodnu oku, vidljivu i opipljivu, za njih posebno važnu. Možda ih nećemo viđati tako često, ali njihove fotografije zasigurno hoćemo. Lijepo je znati da se s one druge strane objektiva također kriju lijepa i nasmijana lica.